Kad bi u jednoj riječi morali opisati Veliku Goricu, rekli bi da je ona pušlek, jer upravo tako izgleda. Grad Velika Gorica u sredini, a oko njega zbijeno mnoštvo cvjetova ruralnih naselja. Granice i nisu strogo omeđene, urbani se dio stapa s prirodnim ljepotama okolnih naselja, s potocima, rijekama, vukomeričkim brežuljcima, skurijama, kapelicama. Baština i kultura ovoga grada stopljene su u vječnom međusobnom prožimanju urbanog i ruralnog. A veliki dio onoga što je povijest ostavila u nasljeđe današnjim generacijama zapisano je u knjigama, jer pisana riječ i navika čitanja u ovom kraju postoji već stoljećima. Velika Gorica, središte Turopolja, spominje se prvi puta 1228. godine, no tragovi življenja datiraju još iz prethistorije. Šetnja kroz zbirke muzeja Turopolja otkrit će nam dio povijesti i baštine ovoga kraja, a priču o starim Rimljanima ispričat će nam njihovi tragovi u Andautoniji na području današnjeg Šitarjeva. Veliku Goricu i danas čine plemenita općina Turopoljska koja je stoljećima davala pečat ovom kraju, dvorac Lukavec kojeg su Turopoljci sagradili radi obrane od Turaka i čuvanja svojih pravica, drvene kapele, kurije i čardaci koje su podigle i ukrasile vrijedne ruke anonimnih domaćih graditelja. Velika Gorica je neopisivo bogatstvo ukrasa, veza i čipki na turopoljskim nošnjama, ručnicima, stolnjacima. Njena se baština ljubomorno čuva od zaborava kroz jurjevske svečanosti, turopoljska spravišća, svetkovinu Svete Lucije, zaštitnice Turopolja, turopoljsku svadbu. Običaje njeguju brojna kulturno-umjetnička društva, ali i banderijalci plemenite općine Turopoljske koji s ponosom na svojim odorama nose podgutnicu, šarenu vrpcu koja je Hrvatsku proslavila i u svijetu. Kada je s jednom domaćom regimentom vojske došla u Francusku, dopala se Francuzima koji su je počeli vezati na taj hrvatski način a la croat i tako je nastala današnja kravata. Naši su preci zapisivali, skupljali i čuvali običaje, no čuvali su i pisanu riječ. Brojne su vrijedne knjige pronađene u starim kurijama koje su i bile izvorište kulturnog življenja. Kurija obitelji Pogledić u Kurilovcu, kurija Josipović, lomnička kurija Modić-Bedeković samo su neke od kurija u kojima su pronađene vrijedne zbirke knjiga. Veliki fundus pronađen je i u župnim dvorovima u Starom Čiču, Pokupskom. Svjedoci pismenosti ovog područja nalaze se u brojnim dijelima ljudi koji su književno stvarali, a svojim su korijenima vezani za ovo područje. Dugi je niz godina proveo u Pokupskom gdje je pronađen veliki broj značajnih knjiga među kojima i najvažnije otkriće Odiseja. I danas se u župnom dvoru čuvaju knjige koje su bile u njegovom vlasništvu kao i mnoge druge koje su od neprocjenjive vrijednosti. Ostavili su svoje tragove tu i August Šenoa, Anton Gustav Matoš, Slavko Kolar, Matko Pejić, a živuće da i ne spominjemo. Sve to dokazuje kako je ljubav prema knjizi iznimno stara na našem području, a razvoj knjižnica i čitaonica koje imaju dugu tradiciju možemo pratiti zahvaljujući Emiliju Lašovskom, autoru plemenite općine Turopolje koji je zapisao život Turopoljaca. Važna je u povijesti već spomenuta knjižnica obitelji Pogledić iz Kurilovca koja nažalost nije sačuvana. Zatim knjižnica obitelji Josipović kojim se služio Đuro Rakovac, otac i lirca Dragutina Rakovca čiji se stih da nam ono ne pogine što je naše od starine često sreće u Turopolju. Jedna od najljepših turopoljskih knjižnica bila je ona u drvenom župnom dvoru Staro Čiče. Uredio ju je župnik Đuro Rusan, a kasnije župnik Nikola Folnegović, koji je 1857. osnovao pučku školu, a otkupio je i knjižnicu vlastelina Pavla Kamenjara. Pripadao je među najobrazovanije svećenike onog doba, prijateljevao s Pavlom Štosom i s Augustom Šenom, kojeg je vjenčao sa slavom plemenitom Ištvanić u crkvi navištenja Blažene Djevice Marije 1868. godine. 1866. godine Jugoslavenska akademija znanosti i umjetnosti u Staroj Čiče poslala Frana Kurelca i na zamolbu biskupa Josipa i Jurija Štrosmajera akademiji je doniran veliki broj vrijednih knjiga.
No ostatak, koji se i danas čuva u Novom župnom dvoru, iznimno je vrijedna građa. Najstariji primjerci iz ove zbirke tiskani su u 16. stoljeću u Lyonu. Ta građa bila je prezentirana široj javnosti na uvid izložbom u galeriji Galženica. I izvorište grada i njegovih građana.